sve naše fratre i svećenike. A i svjetovna vlast se odazvala. Molim jedan veliki pljesak za gospodina Ževrnju, župana Splitsko-dalmatinskog. Mog prijatelja Božu, sad smo stvarno postali prijatelji tijekom svih ovih priprema koje smo obavljali. Gospodine Vidiću, ustanite se, morate, ljudi traže. Mi biste sad mogli pozdravljati onako dosita do jutra, ali evo ja ću sad prekinuti pozdravljanje. Jedino ću vas zamoliti da isključite mobilne telefone, da ne dopustite nikome da vas omete u ovim užicima koje su vam pripremili čuvari tradicijske kulture. Jednako tako, ako fotografirate, isključite bljeskalicu. Vjerujte mi, to najbolje ja osjetim koliko ima svjetla ovdje na ovoj pozornici. Nije potrebito imati uključenu bljeskalicu, jer naš redatelj, gospodin Vladimir Koščević, će se ljutiti, jer ćemo imati onda slabiju kvalitetu slike, a vjerujem da biste vi željeli da zaista ono što je najbolje, a to ste vi, što je moguće ljepše, korektnije, pošaljemo u svijet, jer evo, pohvalit ćemo se, a to je i zbog vas. Mi smo najgledanija emisija Hrvatske televizije. Dopuniti rečenicu, bez vas to ne bi bili sasvim sigurno. I vaš dolazak, evo, večeras ovdje dokazao je to i pokazao i od srca vam hvala. Ja ću sad moliti jedan veliki pljesak za sve Hrvate na sve 4 strane svijeta. Nažalost, povijest nas nije mazila, ali evo, hvala dragom Bogu, ostali smo na ovim prostorima, postali smo to što jesmo, samo da smo još malo bolji, znate, onako međusobno u svojim odnosima. Mislim da bi nam daleko bio kraj. Ne bi nam niko mogao biti ni do koljena, ali poradit ćemo na tome, hoćemo li? Evo, mi ćemo prvi ovdje u ovoj emisiji reći mi možemo, mi znamo, mi hoćemo, ali nas pustite da radimo, jel tako? Eto, hvala lijepa, Aleks je rekla da ste dovoljno pljeskali, da ste jako pljeskali, nemamo još pljeskometar, ali ako treba i to ćemo. Ali molim vas, pogledajte Ivana moga tamo, molim jedan veliki pljesak za mog prijatelja Ivana, koji se potrudio zajedno sa članicama i članovima KUD-a Primorski dolac ukrasiti ovaj naš prostor. Zaista svaka čast, puno su se ljudi trudili. Evo, guraju me sa pozornice, jeste vidjeli do kud je došlo? Šalim se. Evo, ja ću otići i prepuštam ovu pozornicu čuvarima tradicijske kulture. A vi uživajte!
Može se produži napriče, opet se duži. Ovo ti je skoro isto pjevanje kaj godine. Dragi gledatelji Hrvatske radiotelevizije, upućujemo vam razdragane pozdrave, kao što ste to mogli primijetiti, iz Splitsko-dalmatinske županije, iz njezine najzapadnije općine, iz općine Primorski Dolac. Odmah na početku moramo dati priznanje našim domaćinima. Prošle godine, zapravo ove godine primljena, ali prošle godine sagrađena ova preljepa, multifunkcionalna športska dvorana, kakvu bi poželio i mnogi grad u lijepoj našoj. Zato jedan pljesak za ove vrijedne domaćine koji su uspjeli ispoštovati da mladi Primorskoga Dolca dobiju uvjete za bavljenje športom, jer odavde je otišlo u svijet i nekoliko poznatih sportaša, o tome ćemo malo kasnije, ali evo kažem, nalazimo se u jednoj malenoj, ali vrijednoj i marljivoj općini Splitsko-dalmatinske županije. Što reći o Primorskom Dolcu? Prije se zvao Suhi ili Suhi Dol ili Suhi Dolac. Ja to nisam mogao zaključiti sada kad smo došli, zeleni se ko Škotska, nećete vjerovati. Nismo mogli naći zog zabaciti balote da bude onako kako je bilo, morali smo po travi bacati, šalim se malo. Ali negdje u 17. stoljeću počelo je naseljavanje ovoga kraja ljudima, a možda presudna je bila zapravo željeznička pruga između Splita i Siverića, koja je dovršena i puštena u promet 1877. godine, a jedna od baza za gradnju te pruge upravo je bila u Primorskom Dolcu. Mogao bi ja puno pričati, ali moram reći kad je promijenio ime. 1927. čini mi se da je bilo, kada je došla voda, kad su došle vodovodne cijevi, promijenio je naziv od Suhog Dolca u Primorski Dolac. A obzirom da je otac biskup ovdje, reći ćemo da je možda nelogično, jer županijskim ustrojem spada u Splitsko-dalmatinsku, ali je to Šibenska biskupija od 1828. godine. Eto, puno smo toga rekli, nisam ostavio ništa svom domaćinu za reći, ali on želi pozdraviti sve vas, pa pozovite ga na pozornicu. Načelnik općine Primorski Dolac, gospodin Božo Vidić. Tako je, mladost Primorskog Dolca dovodi svog načelnika. Poštovanje. Poštovanje, Branko. A šta kazat kad nas je ishvalio ono do beskraja, jel? Međutim, rekao je da smo mali. Nismo mali. Jesmo mali kao misto, ali smo veliki u duši i u srcu. S obzirom da je Branko malo o povijesti, ja ću prvo pozdraviti cijenjeno gledateljstvo. Pozdravit ćemo našeg biskupa fra Antu Ivasa i pozdravit ćemo našeg župana gospodina Ževrnju.
Isto tako, zahvalit ću Hrvatskoj radioteleviziji, ali ću prethodno pozdraviti sve one koji će nas gledati ili nas gledaju u lijepoj našoj domovini i diljem cijeloga svijeta. Branko nas je pohvalio da smo malo mjesto, ali da smo napravili veliku stvar. Zaista velika i prelijepa, odnosno izuzetno kvalitetna vrijednost. Zašto smo je radili? Pa evo radi i ovih stvari koje su sad odradili naši dečki i curice iz Primorskog Dolca sa starijima. Da se u njoj zabavimo kulturno-umjetničkim stvarima, da njegujemo našu tradicijsku i kulturnu baštinu, našu izvornu pjesmu Ojkavicu, nematerijalnu baštinu zaštićena pre UNESCO-u. Potrudili smo se da večeras napravimo tu manifestaciju zahvaljujući Hrvatskoj televiziji koja je bez kolebanja u prvim razgovorima prihvatila ovu našu emisiju uz pomoć Branka. Zato, dragi Branko, hvala ti od sveg srca, a posebno mi je drago što je ovo najgledanija emisija u Hrvatskoj, na Hrvatskoj televiziji. Zaista, Branko kaže da nas je negdje oko 700. Nije možda 700, bliže smo 1000, ali ću kazati da smo tamo negdje 1961. po onom popisu imali skoro 2000 žitelja. Otišli su netragom, odnosno ne netragom, otišli su da bi preživjeli, da bi